Kraljević, Premeru Vrdovčak, disk žene Tolj, Leko i Delač. 3000 isto čekamo rezultate, pa proglašenje. Bijeljac, Rakamarić, Malović. Startala je utrka na 3000 metara, utrku je poveo Tomislav Novosel, iza njega je Dino Bošnjak, pa Zlatko Kožuhar, izvan konkurencije Nikola Rajičević, Partizan Beograd, pa Miškulin Svetice, Bratulić za Agram. Tu su još Cvitić, Alpeza i drugi trkač tamo, Mladosti Ivan Dračar. Ide podrška Marko Čeko. Idemo podrška, ujedno plećemo i trkačima na 3000 metara. Odlične uvjete imaju ovdje. Čeko, dobro pogođena daska, da vidimo. Ima još zalihu 10 cm možda na dasci, negdje na 7.60 ovako gledajući ostaje, čini se ovih 7.72, trojka se ovdje odvaja, još 400 metara do prvog prolaza, Novo Sredinamo, Bošnjak, Velika Gorica, Kožuhar, Agram, Rajičević, Partizan Beograd, Miškulin, Svetice, Bratulić, Agram, Dračar, Mladost, Cvitić, Agram i Alvita, Peza, Junior, Dinama. Čeko 7.54, Čurković drugi, Tuka treći, evo čekamo i potvrdu tih rezultata, a potvrda na 3000 metara, prvi seniorski rekord prvenstva danas, Bojana Beljac 9.07.60, kompletirala je sad rekorde na stazi 3000 metara, 5000 metara, 10.000 metara, na stazi na otvorenom maraton, hrvatski rekord i hrvatski rekordi u dvorani na 3 i 5000 metara. 9.07.60, Rakamarić 10.16.97, Malović 10.22.66. Također za proglašenje Bijeljac, Rakamarić, Malović, a Novosel prolazi ovdje prvih 1000 metara. Evo dok malo Renato poslika, pa ćemo vidjeti na 2.45. Sjajan prolaz za 8.15. Sjajan prolaz. Za sada to drži Dino Bošnjak, Kožuhara u drugu skupinu predvodi Nikola Rajičević, 94. godište, 8.25, inače njegov rezultat iz prijave. A sada ćemo vidjeti, ova grupa sada dostiže tamo treće plasirana Kožuhara, a Novosel i Bošnjak ne popuštaju, čini se da drže taj ritam i za drugih 1000 metara. To bi bilo negdje prolaz na 5.30. Idemo malo podrške. Ovdje Rajičević, sin nekadašnjeg sjajnog trkača iz Beograda, Gorana Rajičevića, nastavlja njegovim stazama. Sada hvata taj priključak, čini se da je malo pao ritam. Novosel, Dinamo, Bošnjak, Velika Gorica, Rajičević i
Miškulin sada, Svetice, Miškulin je nominalno treći sada za prvenstvo Hrvatske, Kožuha Zagran, Dračar ovdje za mladost, Bratuli Zagran to drži i sada ide prolaz na 2000 metara. Dalj Muški i Draže Lasić za proglašenje. Dakle, imamo sada proglašenje disk žene Roland Robert Varga i kugla Muški Draže Lovrić. Muška kugla ako je spremna. I disk žene, evo, javite se dole u protokol, dodjeljivači Dražen Lovrić i Roland Robert Varga za kuglu i disk. Taman su negdje, evo, prošli odlično drugih 1000 metara. Sada smo u posljednja dva kruga. Posljednja dva kruga za vodeći dvojac Novosel Bošnjak, Dinamo i Velika Gorica. Dva kruga do cilja, 800 metara i dalje ovdje Rajičević i Miškulin pokušavaju smanjiti, a Novosel od samog početka diktira ritam. Lani je Dino Bošnjak ovdje trčao 7.55 na Hanžekoviću memorijalu, kasnije 7.52, treći rezultat svih vremena. Lani je za pola sekunde skoro srušio hrvatski rekord na 5000 metara. Tako da očito ovaj Karlovac leži svim trkačima, ali ovo je utrka za osobne rekorde Tomislava Novosela koji lovi rezultat ispod 8.20, ima još 600 metara do cilja. Cvitić, lani hrvatski rekorder na 2000 zapreke za mlađe juniore, sada kao prva godina junior na seniorskom prvenstvu, Vital Peza također, a tamo smo u posljednjih 500 metara, pa idemo podržati pjesman trkače. Rajičević se odvaja malo od Miškulina, Miškulin pokušava to držati za Svetice, čini se da se i vraća i Kožuhar polako i Dračar tamo i Bratulić su u poziciji sada, posljednji 400 metara, posljednji 400 metara, Novosel Bošnjak, 7.13, dakle ako idu za 60 sekundi, 8.13, za 65, 8.18, to je tu negdje na nivou osobni rekorda Tomislava Novosela. Rajičević nekako smanjuje razmak i lovi priključak, a Miškulin ostaje treći za prvenstvo Hrvatske. Bošnjak je krenuo u lov u finiš zadnjih 300 metara, to je borba za prvaka. Bošnjak Novosel, tamo na trećem mjestu Miškulin, četvrti Kožuhar, peti Dračar, šesti Bratulić. I sada Bošnjak je u posljednjih 150 metara, finiširaju sada tamo Rajičević iza konkurencije i Novosel. Idemo pozdraviti obrana naslova titula prvaka. Idemo pozdraviti pljeskom, Bošnjak će biti prvi, 8.14, negdje 8.15, Rajičević drugi, ali drugi za prvenstvo Hrvatske, Novosel negdje ispod 8.20, pa stiže Miškulin, evo, pogledajte borbu za četvrto mjesto, to je Kožuhar, Dračar, pa Bratulić, a mi idemo na proglašenje u bacanju kugle, evo, čini se da je slobodna staza, pa možemo krenuti sa fanfarama i dodjelom medalja. Medalje u ovoj disciplini bacanja kugle podijelit će Draže Lovrić, predsjednik atletskog kluba Karlovac. Krenut ćemo od trećeg mjesta i brončnu medalju koju je osvojio Dubravko Brdovčak za atletski klub Zagreb, 14.46. Drugo mjesto za atletski klub Kvarner, Marin Tremeru, 17.23. A prva hrvatska zlatna medalja, pobjednik je Filip Pičo Mihaljević, čas Split, 21.41. Evo, veliki pljesak za kuglaše i želimo Filipu uspješan nastup, kao što u Eugene bio u finalu šesti. Evo, očekuje ga za mjesec dana svjetsko prvenstvo u Budimpešti.